Pa temu određuje naslov, dakle Hrvatska u raljama djece komunizma. Meni se čini da je Tuđmanova pomirba propala, da su djeca partizana prevarila djecu svih ostalih, da je Hrvatska u ekonomskom i u političkom smislu predana djeci komunizma, dakle onima koji su krenuli u pomirbu i s figom u džepu, i da je to mentalni, socijalni, ako hoćete, iznad svega politički razlog zbog koje Hrvatska ne može naprijed. Ovo suđenje koje se događa u Minhenu odličan je putokaz kako pomoći Hrvatskoj, jer mi se čini da bez lustracije, bez obzira u kom kontekstu od njoj govorili, ja ne govorim o lustraciji kao o inkviziciji, niti kao istjerivanju vještice, nego kao jednom pedagoškom povijesnom poslu koji je nužan, ali i pedagoškom poslu u onom smislu da, po mom dubokom mišljenju, profesori na univerziji koji su bili glavni sudionici i glavni svjedoci suđenju studentima 1971. i nakon toga djelatno, kako se u zakonima o lustraciji u drugim državama precizira, radili na kršenju ljudskih prava drugih ljudi, ne mogu obnašati vitalne funkcije u Hrvatskoj, niti biti moralne perjanice hrvatskog školskog sustava. Dakle, na nekoliko razina je nužno provesti ono što se zove lustracije i to je zapravo bit. Ova knjiga analizira 4 godine Milanovićeve i Josipovićeve vlasti u svim segmentima, ima 15 poglavlja, vanjske politike, unutarnje politike, kulturne politike. U svakom od tih segmenata pokazuje se da djeca komunizma ne znaju, zapalo ih je vladati Hrvatskom državom, oni to ne znaju raditi izvan okvira ideala i ideologije njihovih očeva. Zato regija, zato tijesne veze sa Srbijom i eventualno dijelom Bosne i Hercegovine, zato nema tog iskoraka, makar smo ušli u Europsku uniju, mi nismo postali sastavni dio te Europske unije i zato čitav niz ovih drugih grešaka zbog koje smo danas na dnu gospodarskom, političkom, pa i na dnu u kontekstu nekog ugleda koje je država imala. Kako se tužna sudbina Zvonka Bušića uklapa u tu cijelu priču? Uklapa se točno onako kakav je naslov te zadnje rubrike, idealizam kojeg više nema. Dakle, Zvonko Bušić je čovjek koji nije bio terorist, ja sam imao sreću poznavati tog čovjeka i napisao taj tekst, sam se čuo s njim noć prije nego li je otišao. Kad dobro pročitate njegov slučaj, vi vidite da je to sve samo ne ciljani, željeni, smisleni terorizam, poput onog koji je radila Baden-Meinhof, koji je radio Che Guevara, ako hoćete, koji je radio Mandela, uvijek se zaboravlja. Mandela je osuđen za 224 terorističke akcije koje je odnijela, čini mi se, 60 ljudskih života. Dobio Nobelovu nagradu. Hrvatski mediji su Zvonka Bušića i otpratili sa tezom da je terorist. To je Hrvatska i to je hrvatska priča. Nijedan narod se prema ljudima sa takvim relacijama ne ponaša tako kako se mi ponašamo prema Zvonku Bušiću, ali Hrvati su odavno pokazali da su nezahvalni narodi. Bušić, nažalost, to nije iznimka. Postoji li cijeljena publika za vašu knjigu ili cijeli? Pa ja mislim da postoji. Ja mislim da postoji cijeljena publika. Svi oni kojima je dobro u ovoj državi, oni tu knjigu vjerojatno neće čitati, kao što je Nenad Stazić nije htio pročitati jučer na Otvorenom. Oni kojima nije dobro i traže odgovor zbog čega im nije dobro, ili oni koji razumiju da nešto ne štima, mislim da će oni pokušati potražiti u toj knjizi još neke argumente ili možda neki put kako iz te krize izaći. Hrvatima u Mostaru odlazite, vlast ponovo šuti. Kad Nikolić Hrvatima u Vojvodini kaže da oni nisu nikakvi Hrvati, od Zagreba niti riječi. Zamislite ih za vrijeme agresije. Kad se danas ispod stola skrivaju dok Nikolić kihne. Zamislite ih u Domovinskom ratu da su nam Milanović i Josipović bili vojskovođe. Pa nema te agresorske vojske koja ne bi za 2 sata došla do Poreča. A u pregovorima bi raspravljali čija je krapa.